Odjel za fiziku nije toliko poznat kao ostali odjeli i fakulteti fizike, a razlog tome je skromnost naših profesora koji su pravi stručnjaci u svojim područjima. U dokaz tome ide da je jedan od njih pozvan na sudjelovanje u istraživanju nesreća koja se dogodila u Fukushimi 2011. godine, dok je drugi član grupe na svjetskoj razini za praćenje pojava u svemiru. Koliko vas zanima njihov odnos prema nama studentima, znači bolje profesore nećete imati. Uvijek su dragi i uljudni prema nama, pružaju nam jako puna znanja te imaju odgovore na sva naša pitanja. Osim znanja iz fizike, odjel nam pruža i, odnosno odjel svojim studentima pruža i znanje iz informatike, odnosno programiranja, složit ćemo se danas jako potrebno. Na odjelu se već tradicionalno godinama organizira zimska škola fizike za osnovne i srednje škole, na kojima studenti uz profesore sudjeluju u organizaciji razno raznih pokusa i zanimljivih stvari iz fizike. Može se također sudjelovati i u radionici robotičara, gdje studenti imaju priliku programirati na MBOT-u i Microbit-u. Uz sve to, također naši studenti u suradnji sa profesorima sudjeluju na znanstvenim istraživanjima iz različitih područja fizike. Nakon preddiplomskog studija u trajanju od 3 godine, postoji diplomski studij u trajanju od 2 godine nastavničkog smjera fizike i informatike. Osim toga, postoji mogućnost nastavka studija na bilo kojem diplomskom studiju u Hrvatskoj i u svijetu. Nakon završenih 5 godina na odjelu stiče se diploma magistra edukacije fizike i informatike, s čime radimo u školama, osnovnim i srednjim, fakulteti, znači asistenti, laboranti, bolnica, radiologija, te ostala srodna zanimanja za fiziku. Također, uz cijeli studij, studenti mogu iskoristiti razmjenu preko Erasmusa, gdje mogu otići na stručnu praksu u druge zemlje Europe i obogatiti svoje znanje u fizici i znanosti. Možete se prijaviti na razne natječaje za stipendije ukoliko se brinete oko društva na faksu. Mogu vam reći da se svi zajedno družimo, dobro se slažemo te si međusobno pomažemo. Na odjelu postoji studentska udruga mladih TARDIS, koja se bavi popularizacijom znanosti, odnosno STEM područja. Udruga je podijeljena na 4 grane. Znači, u te 4 grane ubrajamo astronome, popularizatore znanosti, eksperimentalce te informatičare koji su ujedino robotičari, programeri i računarci.